sigurni, dobro reći. Evo, mogu li započeti naš večerašnji program. Hvala svima što ste došli. Dan je ispod puno ljepši nego što se čini na početku, čak i sunce se danas pojavilo. I evo, recimo, je tada bilo na fakultetu. Dobar dio studenta da bi se njih pojavio proječi, da će li djelovati, a hvala vam što ste se pokupili u poslatnom broju da možemo ovaj film reći. Današnje, ako što ste vidjeli, u poziv današnje je izlaganje držat ćemo doktorica Zdinka Pešo-Dobaradić, znanstvena suradnica, uskoro više znanstvena suradnica, Hrvatskom institutu za povijest. Njena biografija je zanimljiva, malo ću vam dakle nešto reći o njoj. Rođena je 1974. godine u Stuttgartu. Dakle, u Njemačkoj, da bi 1992. maturirala u Zagrebu, povratnica, ono što bi to mi danas u ministarstvu rekao, znanstvenici povratnici. Da bi nakon toga, nakon maturu, pisala jednu vrednu tezu na Filozofskom fakultetu sveučilišta u Zagrebu, gdje je uspješno diplomirala 1997. godine. 2002. godine je magistrirala, a 2006. je doktorirala iz tema Hrvatske smjene regionalne povijesti, poglavito vezano za njenih interesa, to je urbana povijest, konkretno vezano uz grad i kulturu. Od 1998. godine radi na Hrvatskom institutu za povijest, na projektima naravno vezano uz Hrvatski srednji vijek, a poglavito dakle vezano uz urbanu povijest srednjevjekovne Hrvatske. Autorica je više znanstvenih radova, a nedavno je izašla i prva njena monografija, uspješno fakultativno djelo i pozivam sve koji dakle, imate 150 kuna u džepu bolje da potrošite na jednu dobru povijest knjigu, da dobro razgovarate s našim papirom, sam moram pokomirati. Knjiga se zove U predvorju vlasti i uistinu je prvo djelo koje se bavi populacijom Puđana, dakle neplemenitog stanovništva, dakle neplemenitog stanovništva u Dubrovniku, u svakom slučaju dakle, vezano uz dakle, Gratovštinu Svetog Antuna, tako zvane Antonine koje su iznimno značena društvena skupina za gospodarski, ali djelom politički razvoj Dubrovnika u kasnije srednjoj Antoniji. Uistinu je stvarno kapitalno djelo, lijepo izgleda. Možete ako mislite ovo pogledati nakon jednog izlaganja dače. Osim, dakle, osim što je dakle, istraživa Hrvatskog instituta za povijest, ona je uključena i u sveučilišnu nastavu na Hrvatskim studijima sveučilišta u Zagrebu na ekonomiju za povijest, u 2005. predaje različite kolegije, vezane naravno u sveučilišnu povijest, a i na njegu. Jednako tako, tajnica je uredništva stvarno jednog od ponebojih domaćih časopisa koji se zove povijesni filozi i filozi ovoj kući, reklama hvalice, i član je uredništva jednog od naših časopisa i bio Croatian History. Suradnik je brojnih izdanja koje izlaze van naših kući, poglavito vezano uz Rezervarski zavod Miroslav Krleža, gdje su radnike na Hrvatskom biografskom leksikonu i Hrvatskoj enciklopediji, a 1997. do 2002. bila je suradnik Autorske akademije za znanost i umjetnosti vezano uz njihov prikupljenih podataka za koje sam učitelj najbolje žalni dosta. Danas je njeno izlaganje, vezano je uz jednu od tema kojim se ona bavi, dakle, a to je srednjovjekovni Dubrovnik i kao što vidite, dakle, mladost u srednjovjekovnom Dubrovniku, to se ću riječi. Dobro večer, prije svega i hvala što ste došli na seminar, da se zahvalim. Dakle, radna vremena znam nije baš nikako da je lakše popet se na glasni grad, ali ja se nadam da ću vas uspjeti zadržati vašu pažnju u tih sljedećih 45 minuta i sat vremena i da će nekako kroz ovu temu to biti ako ništa ugodno povijesničarsko družiti. Odabrala sam znači ovu temu čiji nastav vidite, radi se o jednoj temi koja je uvijek zaokupljala moju pažnju, zapravo od početka nekako od vremena dubrovačke i benediktičke radionice, uvijek joj se rado vraćam, pa tako da je ovom prilikom i pokušat ću vam znači približiti kako je to izgledalo biti mlad
mlad čovjek u srednjovjekovnom Dubrovniku. Počet ćemo priču zapravo i sa djetinjstvom, jer nekako teško je možda upasti baš u tineđersko doba, tako da počinjemo priču, znači od vremena, od trenutka kada dijete dođe u srednjovjekovnom Dubrovniku, znači na svijet. A literatura o tome je postala nešto brojnije u zadnje vrijeme srećom. Radi se znači o temi koja je zapadna historiografija poprilično živahna i popularna još od 60-ih godina 20. stoljeća, počevši sa Philippom Ariérom, koji je kao francuski povjesničar prvi nekako kapitalije posvetio pažnju toj temi. Međutim, zapravo to je neko djelo povijesti djetinjstva doživjelo je dosta pa i kritika, zato što je postavio jednu tezu koja je dosta dugo i bila živa, da zapravo mi ne možemo govoriti o djetinjstvu, o malim ljudima u srednjem vijeku. Međutim, ta teza ima jedan krucijalni problem što se bazirala, zapravo on je analizirao prije svega slikovne prikaze, znači sjekarstvo i znači prelat takvog tipa. I gdje onda, između ostalog, tako tvrdio da i da su ta djeca uglavnom doživljavana kao mali ljudi, da se prema njima tako i odnosilo. Ta teza je znači doživjela kritiku, jedna od najjačih kritika sadržana u dijelu izraelske autorice Shulamit Shahar, koja je zapravo potpuno opovrgnula takvo jedno tumačenje i zaključila, i zapravo to mišljenje i danas itekako prevladalo u historiografiji, a to dokazuje radovi naših kolega, isto koja se nekaj tu spomenula, da su i djeca i mladi ljudi itekako bili doživljavani i prisutni i osjećani u srednjovjekovnom društvu. Kod nas možemo reći da je cijela historiografska priča započela zapravo sa radovima Zdenke Nekrić-Remer, opet znači u pitanju je Dubrovnik, što nije ni čudno s obzirom da Dubrovački arhiv je toliko bogat arhiv i srećom koliko dobro sačuvan, da na takvom tipu izvora možete izvršiti nekakve istraživanja i takve tematike, znači ne slučajno nekakve političke povijesti. I tu je onako rudarski, pionirski korak započela Zdenka Nekolić-Remera, a zatim imamo tu i radove Zdenke Nikolić-Jakos, također pripadnice mlađe generacije hrvatskih povjesničara, kolegice Marije Karbić, koja je tu tematiku istraživala za područje Slavonije. Relativno nedavno, prošle godine, izrađena i obranjena jedna doktorska disertacija opet u Dubrovniku, autorice Rine Kranjbar-Sar, koja je istraživala baš povijest dubrovačkog nahodišta. A i u radovima Slavice Stojan također možete pratiti tu jednu dodje zapravo povijesti, književnosti u kojem mladi ljudi itekako imaju znači važnu ulogu, znači u onim temama kojima se ona bavila, prije svega posvećenim Držiću, Držićevom vremenu. I kod našeg kolega Gordana Ravančića, ako pratite njegove radove, naći ćete također zastupljenu tematiku mladih, pomalo možda više mladim nekakvim delikventnom ponašanju, ali također koji je sfera znači mladenačkog ponašanja, slično kao i znači, u radovima doktorice Nele Rumca. Prošle godine konačno eto, izašao jedan zbornik koji je na jednom mjestu skupio više znači, radova sa takvom tematikom, te koga znači, zanima. Evo, možete znači, uzeti u ruke taj zbornik, praktički zbornik posvećen djeci i kao rezultat znači, četvrtog istarskog polisa bijenala, znači radi se s nekih 20 radova imamo unutra. Za nekako početak, jedan ovako tipski prikaz, znači najčešći prikaz djeteta, da kako da je prikaz, znači polorodice s djetetom i samo kratko prolezit ćemo kroz neke od poznatih slikara tog, znači kasno srednjovjekovnog vremena koji vidimo znači da je ta tema bila i takako znači prikazivana. A vidimo da, su, da je tu dijete prikazano doista znači kao ipak malo djeta, ne ono što je Ariér tvrdio nekako da i su prikazivani kao znači, odrasli, mali ali zapravo ljudi. Ako započnemo priču sa dolaskom djeteta u svijet, onda znači valja se zapitati kako to
počinje s porodom i sa svime što prati recimo taj jedan čin u obitelji. Sa medicinskog aspekta može se reći ondašnji ljudi znali su uglavnom ono što im je prenešeno, znači iz tih grčkih i rimskih medicinskih uzora, tu sam navela znači nekakve najpoznatija vrela na čemu su bazirali svoje ondašnje spoznaje o tom pitanju. I također važan izvor su i tekstovi iz arapskog svijeta, dakako iz tog vremena, znači doticaja 9. i 12. stoljeća. Samih priručnika moramo biti svjesni da je čitav taj čin izgledao poprilično drugačije nego što to izgleda danas. Tako da nema pretjerano nekih detaljnih priručnika ili nekih posebnih medicinskih priručnika koji govori isključivo o tome. I sam čin je zapravo spadao u jednu žensku sferu, nije smatran posebno nekakvim medicinskim dijelom i tako da se i tretiralo. Samo mjesto poroda je naravno sasvim drugačije nego što je to danas. Odvijalo se kuća u principu, prilično slično praktički do sve do 20. stoljeća, to se stvari ne mijenjaju bitno. I naravno puno važnija uloga bila babice, muškaraca u cijeloj toj priči zapravo tada nigdje nema. Liječnici također nisu smatrali biti važnim dijelom u svemu tome, ukoliko naravno nešto se tek krucijalno zakompliciralo da se zvalo neku pomoć. I očevi su bili, uglavnom ako su se zatekli doma negdje u blizini, ali također ne na istom mjestu se odmah. Sad recimo imamo par primjera kako je ta tema, znači priča o dolazku djeteta na svijet, doživljavana znači u srednjem vijeku, da kako opet najvažniji čin koji su slikari mogli i željeli prikazivati, opet da kako je biblijska tematika, znači novozavjetna tematika, rođenje Isusovo, imamo i rođenje Marino, i vidimo znači, otprilike kako je to onda izgledalo. Znači vidimo da svugdje su žene sa ženama, liječnika naravno nema i muškaraca isto tako. Ovo je isto možda zgodno pokazati zato što tu vidimo, ovo bi možda moglo biti neki liječnik, neki stari, recimo medicinar ili fizik, a tek negdje dnu slike, možda ne vidimo koliko dobro, vidimo da negdje sjedi tamo dalje, pretpostavljamo otac koji iščekuje što će se razviti. Međutim, kažem, taj trenutak je bio isključivo trenutak ženskog svijeta i potpuno znači posvećen okupljanju ženskog svijeta. I evo još jedan primjer, znači prikaz znači rođenja Marijinog, ovo već nešto kasnije, znači 16. stoljeća. Kao što možete i pretpostaviti, smrtnost pri porodu bila je prilično velika, nažalost. Analize za naše kraje, prave statističke analize mi još nemamo i vrlo je teško da ćemo egzaktno nešto imati. Postoje neki pokušaji koji se rade, nešto uspjeva donekle doktor Venkarić približno procijeniti, međutim problem je zapravo sa vremenom za to razdoblje, nemate nikakvih statističkih vrela sačuvanih, pokušava se nešto raditi na temelju oporuka i sličnih stvari ili procjena pomoću različitih pomagala, međutim za Firenzu srećom imamo sreću za medijeviste, imamo nešto bolju situaciju, jer je početkom 15. stoljeća tamo izvršen jedan veliki porezni popis i podaci su vrlo kvalitetni i omogućili su takvu jednu analizu, brojčanu, kvantitativnu i uglavnom se i dan danas svi referiraju znači, na taj firentinski katastar kada pokušavaju usporediti svoje podatke pogotovo u ovom mediteranskom svijetu. I tako da vidimo da u Firenci primjerice početkom 15. stoljeća pri porodu ili od njegovih posljedica, barem su do takvog zaključka došli autori te analize, znači umjerova prilike 20% žena. Isto tako i smrtnost novorođenčadi je bila, pretpostavljam možete i zamisliti, prilično velika. Isto tako sve ono drugo što prati taj problem
je bilo učestalo zbog znači uvjeta života kojim se živjelo i ishrane, odnosno kakva već bila. Dakako, razlika je bila, govorimo o višim ili nižim društvenim slojevima. I ono što je problem konkretno i u Hrvatskoj historiografiji, ako je do nekih možda konkretnih podataka i možemo doći, uglavnom se to još uvijek radi podacima koji su vezani za više društvene slojeve. Nažalost, niži društveni slojevi su u vremenima poprilično nevidljivi ili ako su i vidljivi, teško ih vidimo u spisima, možemo reći nekakve kriminalne orijentacije ili kaznene ili tako, zbog, znači tek tada ih negdje glavno imamo evidentirano ili pri kakvoj kupoprodaji transakciji nekakve nekretnine, kuće ili nešto. Sve ovo drugo ipak, a što je bilo bilježeno i sačuvano više, nažalost, ostalo u sferi viših društvenih slojeva. Tako i neke stvari koje ću ja ovdje spominjati, uglavnom će se vezati za više dubrovačke slojeve Vlastelu i taj sloj elitnog građanstva, znači što je zapravo, kako je sve to skupno izgledalo u slojevima postolara, kožara i sličnih obrtnika i nekih običnih najemnih radnika i posluge, malo teže za spoznati, iako kažem, pogotovo u kaznenim spisima, ipak trabova u njima ima. Kad je dijete konačno došlo, znači na svijet, postojali su priručnici kako s njim treba, da ovako uvjetno kažem, baratati. Postojali su različiti traktati koji su znači, govorili o njezi djeteta i pogledali o njezi znači, dojenčadi. Jedna od najvažnijih stvari u tome bilo je dojenje i uloga dojilja. Nešto što je nama skoro pa danas prilično teško shvatiti koliko je ta uloga dojilja bila zapravo važna u tim prvim mjesecima i godinama života djeteta. Međutim, gotovo da nemate spomena nekoj oporuci, a da se ako je, ne znam, ženska oporuka, znači oporuka neke gospođe, žene, dubrovačke plemkinje, da se negdje ne spominje da ostavlja neki legat, neku ostavštinu za dojenje njezine djece, oporuka je živa, ili da se znači, neki ljudi ne sjete svojih dojenja. Uglavnom, tu se razvijala jedna poprilično važna veza i dojenje, odnosno dojene su zapravo praktički bile profesionalne hraniteljice. Doslovno imate takav jedan naziv članka jednog rada u ovom zbornju što sam ne spominjala. I izbor dojene je bio prilično važna stvar. Taj izbor dojene je pripadao od svoj obitelji. Postojali su saniti, znači traktati koji su kolali u srednjevjekovnom društvu, kako ta dojena treba izgledati, kakvih naputaka se znači očevi kao glave obitelji trebaju pridržavati u potrazi znači za najadekvatnom dojenom. S tim da, opet napominjem, dojenje su se prije svega tražile ponajprije u obiteljima višeg društvenog sloja. U nižem društvenom sloju ipak je taj posao obavljala majka, ukoliko je znači to bilo mogućnost, ukoliko nije ostavila dijete na pustolaka i ostavila ga pred nahodištem ili nešto slično, o čemu će biti još par riječi više kasnije. Tako da u višim društvenim slojevima, ukoliko znači iz nekog razloga znači dojenje majke nije bilo mogućnosti, angažirala se profesionalna hraniteljica, da je tako nazovem. I u tom slučaju dosta je znači čak se smatralo da je i fizički izgled dojene bio važan. Tako da Benedikt Kotrulj, koji će također više puta još večeras spomenuti, Dubrovčan iz sredine 15. stoljeća, pripadnik gornjeg građanskog znači, sloja, koji je srećom napisao jedan traktat, odnosno jednu knjigu o vještini, o umijeću trgovanja i napisao nam zapravo fantastično svjedočanstvo o životu Dubrovnika u 15. stoljeću, jer je samo tamo znači, potekao, putovao i diljem Mediterana, ali uredno svoje razmišljenja i svoje spoznaje ostavio i do dana današnjeg ih možemo čitati. Tako on, na primjer, kaže, kad savjetuje svoje sugrađane i svoje kolege,
kako, kako dojlju treba naći. On kaže, treba naći dojlju skladnu, lijepu, pristojnu, zdravu, dobrih crta lica, poglavito trijezno. Znači, sve su to po njemu bile važne odlike kako su dojlje trebali izgledati. Dojlje su bile plaćene, znači uredno su dobivale odlike od svog pertera za to. Počeli su sklapali ugovor s dojljama, zapravo s njihovim muževima, uglavnom jer su dobile žene koje su imale svoju djecu, znači morale su imati laktaciju. Nekad su one, znači, dolazile živjeti u kuću, djete tamo, znači, koje su dojile, ali nerijetko se događalo i da bi se njima u njihovu kuću djete odnijelo i sljedećih par mjeseci ili koliko je bilo potrebno, znači, djete je tamo živjelo, kod dojile. Znači, o smrtnosti djece, spomenula sam već malo prije, kao što je bila velika smrtnost majke, tako je isto to vrijedilo za smrtnost djece. Jedna od dramatičnih stvari svakako su bile epidemije, znači epidemije kuge ili crne smrti, koja je ponovo pogodila Europu nakon više stoljeća, znači 1347-48. godine, o toj kugi postavio kolega Ranočić, najveće epidemije, pa vjerujem da vam je nešto i on možda na svom predavanju govorio, ali evo primjer kako to možda moglo izgledati u jednom trenutku, nažalost slično nešto nemamo za Dubrovnik, ali s Firencem 1417. godine izvjesni Bernardo Stroci upisuje u svoj dnevnik, pošto su Firentinci bili dosta revni u vođenju svojih rikordanci, nažalost takvog tipa izvora za naše krajeve nemamo, ali evo, Firenci toga ima mnoštvo. I sad, znači, gospodin Stroci bilježi, evo možete vidjeti, znači, u kojem vremenskom rasponu praktički u tri mjeseca umrlo mu je, znači, četvero djece i supruga. I sad, ako bismo slijedili možda Ariela, i sad da smo možda negdje 1960. neke, 20. stoljeću i na nekoj toj tezi koja slijedi Ariela, možda bismo se pitali pa da li smo to doživljavali ili da li je prevladavalo mišljenje, pa dobro, onak ima dosta djece pa ne žali. Nisu, ne znam, emocionalni svijet možda nije, ta nekakva emocionalna komponenta možda nije ipak to bila tako nekako strašno izražena. Međutim, to doista nije tako i srećom imamo zabilježene i, znači, prela i zapise ljudi koji govore upravo suprotno. Evo, recimo, primjer je Francesca Filelfa, to je jedan talijanski poznati humanist, također iz 15. stoljeća. Imao je 24 djece, sad pretpostavljamo ne sa istom suprugom, moguće je bilo imati toliko djece jer su se dobna razlika između muževa i žena bila nešto veća, tako da su žene bile znatno mlađe od svojih muževa, o tome ću još reći kratko koju riječ, ali od toj svojih 24 on je, znači, iz raznih razloga izgubio čak 23 djece. Međutim, puno je pokazatelja koji govore da su u takvim trenucima, znači, roditelji u tijeku pronalaze prije svega, znači, u vjeri. I mnoštvo vela svjedoči da, znači, djeca jesu bila doživljavana kao dar Boži, a ne samo kao, eto, prinova u obitelji. I smrt djece također je bilo prihvaćena da kako kao Božja volja. Pogotovo u tom vremenu kuge i epidemija, taj osjećaj doticaj sa smrću bio je puno nekako bliži možda nego nekim stoljećima i vremenima kasnije. Tako da je cijeli taj aspekt osjećaj, znači doživljaj smrti i nekakav taj osjećaj duhovnosti treba gledati u jednom drugačijem možda svijetu nego što mi danas mislimo da je to biti bilo. Sad evo primjer kako je jedan otac, znači, izlazio na kraj sa takvom tragičnom sudbinom koji potpuno demantira zapravo ono što je Arije rekao, ali kako ne doživljaju, znači, djece. Vidimo da ovaj otac itekako pati i vidimo, to je, znači, citat koji je on zabilježio u svoj dnevnik trenutku nakon smrti svoga sina. I vidimo, sad da ne čitam sve, možete i sami pročitati, ali vidimo zapravo kolika je ta, znači, počela tuga bila nakon smrti, znači, svog sina.
ali nema druge, nego se znači dakle, to je početka 16. stoljeća. A i drugi jedan talijanski, znači humanist Giovanni Morelli, također nakon što mu ono 9-godišnji sin godinu dana nije htio ući u sobu koje je dječak živio. I nakon što je konačno ušao, kleknuo je, molio je pred križem, znači pred kojim su se molili dok je se dječak još mučio s bolešću. Tako da vidimo znači da je taj emocionalni svijet, kako kod majke, tako kod očeva, emocionalni doživljaj, vidite kako snažan, znači osjeti i znači ta veza s djecom. Evo, o smrtnosti smo već nešto rekli, tu je još par podataka. I kad se znači desi tako nešto da znači djeca ostanu bez roditelja, postojala je instanca znači tutorstva, u Dubrovniku vrlo raširena. I znači u tom trenutku uskače vlada, odnosno gradske vlasti koje imaju tutora koji su trebali znači skrbiti o imovini štićenika. I zakonski su onda bile propisane do koje je to trebalo biti. Najčešće je bio otprilike 25 godina bila granica, ali nerijetko se znalo desiti da je u oporukama znači očevi najčešće propisuju do kad oni smatraju da se treba brinuti za djecu, znači ljudi koji će biti tutori nad njima, tako da tu onda dolazimo do problema emancipacije mladih ljudi, o tome isto više neće koji bi bilo tu. Roditeljske uloge u srednjem vijeku nekako, pa nisu se pretjerano razlikovale od današnjeg, također otac doživljavan, znači kao hranitelj obitelji, trebao biti naravno moralni uzor, dakle autoritet, skrbiti za imetak, birati bračne partnere za djecu, pogotovo kad se radi o višim društvenim slojevima, vi naprosto ne možete očekivati da ćete naći u Dubrovniku, ne znam, u svoju vlastele ili građanske elite, da će mladi ljudi odabrati bračnog partnera po svom izboru. To je naprosto bilo, brak je bio jedan poslovni čin. Ako se znači partneri, što bi se reklo, pogode dobro, onda ispadne dobro, ali u načelu znači brak je bio dogovorna stvar. Što onda opet rezultira jednim drugim problemom? Znači, kojim majka na kako središte obiteljskog znači, osjećajnog svijeta i treba je skrbiti za djecu u njihovoj prvoj fazi života, a onda konkretno baš i kod tog kontroljenog traktata vi vidite u trenutku negdje sa 7 godina, onda otac treba znači, preuzeti brigu i znači, polako oblikovati prije svega svog sina, znači za pravog trgovca ili plemenitog čovjeka, prethodnog balina, po napocima ili ondašnjeg, znači kako to već smatramo što je bilo najvažnije. Što je sa djedovima i bakama u tom slučaju, kakav je njihov odnos bio s djecom, tu dolazimo zapravo do jednog problema, pa gotovo demokratske naravi. Poglavito znači u višim društvenim slojevima imamo jedan, pogotovo Dubrovnik, jedan tip, takozvani mediteranski tip braka. Taj tip braka odlikuje velika dobna razlika između muškarca i žene. Znači, muškarci su se nerijetko ženili tek sa oko 30 godina, pa čak i dosta kasno. A mlade djevojke su smatrane prikladnima za udaju sa 15, 16 do 18 u svakom slučaju. I onda imate skoro duplo, znači dobru razliku između bračnih partnera. I onda ako to tako transferirate znači, na generaciju prije, logično ćete imati situaciju da su roditelji, znači muževi, već bili poprilično odmakloj znači, dobi, dok su roditelji mladenke bili ipak nešto mlađe. A znači, pogotovo što su tolike znači, dobne razlike, onda vam se nerijetko događalo da su zapravo bake i djede, pogotovo sa očeve strane, uglavnom već umrli ili umru u relativno ranoj znači, dobi što se tiče mladih ljudi. Nije to bilo pravilo, konkretno je Benedikt Kotor kojeg spominjem, je baš navod izreći to kako je sretan i tako spominje svog djeda Stanu koji imao 96 godina. Znači, moglo se i onda očito živjeti nešto duže. Ali, kažem, nerijetko je bio slučaj da djedova i baka, pogotovo djedova, baka još i možda je nešto više i kilovi djedovi su bili jako
uvjetno rečeno problematično po pitanju da li će doživjeti uopće zreli dok svoje uvođa. Ali ipak vidimo da neki jesu, evo i ove, meni ovo zgodan jedan prikaz Dominika Ghirlandaia, znači iz 15. stoljeća koji prikazuje znači, djeda i unuka, što ovako zgodno da, da vidimo znači, taj aspekt znači, te, tih obiteljskih veza. I ovo je par sad ako ilustracija kako su se ta djeca onda zabavljala i igrala, da vidimo da nisu oni, ne znam, da, jednostavno da steknemo možda malo drugačiju bojem o tome kad, kad netko pomisli kad i danas onako sa tim pejorativnim pristupom kažu da srednji vijek ne znam nije imao ništa ili da je bio mračan i tako dalje. Vidimo da su imali nekakav tip hodalice, na ovoj slici ne vidi se nažalost premala, ali vidimo da su tu različiti tipovi, znači igračaka s kojima se ovaj dječak dolje igra. Ovaj drugi dječak tu isto ima nekakvu, neku igračku kao neki šak sa nečim. Vidimo, znači, gospođa je trudna. Ovo je jedna igračnica koja se čuva u muzeju Lindenstvo, znači iz 15. stoljeća. A ovo je isječak pokazati veću sliku gdje vidimo doslovno se, znači, to je Brojdova slika, zove se dječje igre i vidimo da su se vrlo ovako ribavno i veselo ta dječica zabavljala. To je samo jedan segment, ovo je jače isto u nekakvom konjiću priručnom. Usput vidimo malo i odjeću kako je, ovaj, kak je to izgledalo. A ovo je evo, prikaz znači, tog jednog grada. Prijelogu znači kasna srednje vijeka i ranost modernog doba koji sad prvi i prethodne zapravo dječje svaki detalj bi se mogao izvući vani i vidjeli biste znači, različite, ovaj, različite tipove dječjih igara u vremenu. Znači, u toj slici je to doista zgodno pokazano. Nevjerojatno se tu moramo dotaknuti nezakonite djece i upravo se vraćam na ovu priču oko oko tih znači, staleških odnosa u Dubrovniku, jer je ona povezana sa ovom problematikom. Spomenula sam znači, brak kao dogovornu stvar i spomenula sam visoku znači, bračnu razliku u znači, bračnoj dobi prilikom stupanja u brak muškarca i žene. I ako su brakovi znači, dogovorni i ako plemići znači, stupe u brak isključivo s plemkinjama jer drugačije nije bilo dopušteno, to je najjača staleška endogamija uopće u Europi i doista zakonski je bilo zabranjeno plemićima vjenčati se s nekim tko nije bio plemkinja. Mogao je to učiniti, ali je gubio sva plemička prava, a doista ljudi nisu baš bili voljni izgubiti sve privilegije što je znači vlastnost odnosilo sa sobom. Ali su se onda znači, događale sljedeće stvari, da su znači, muškarci nerijetko znači, stupali i u izvanbračne veze poneprije sa sluškinjama koje su radile u kući, što je bilo prilično ovako uobičajena jedna pojava, a neki su čak uzevši obzir da se radi ipak u Dubrovniku, u trgovačkom društvu gdje su muškarci često na putu prije svega zaleđu od, ne znam, znači od Bosne, od Srbije i tako dalje. Čak su postojale i paralelne obitelji, znači u tim kolonijama dok znači jedna službena obitelj živi negdje u Dubrovniku. Događalo se znači da i negdje u Srebrenici netko imao svoju, zapravo izabranicu svoga sestra i zakonita žena, to često nije bila. Nezakonita djeca, za njih se zapravo onda ipak društvo institucionalno pokušalo skrbiti kako bi se izbjegla činomorstva i takve grozne stvari. Tako da od 1432. imamo općinsko nahodište gdje znači postojala je i rota gdje bi se djete moglo staviti noći kad niko ne vidi i znači osobe koje su radile unutra u nahodištu bi zarotirale taj krug i uzele djete unutra i preuzele skrb znači, na teret općine dalje za to nesretno dijete. Tu temu inače nahodišta i napuštene djece izvrstan
obradila vaš kolegica Irina Kralj-Vasari, doktorska disertacija će biti objavljena uskoro, pa ako vas zanima više ta tema, moći će uskoro još o tome dosta začitati. Tako da, ovo što sam spomenula, broj nezakonite djece doista nije bio hvalen. Kažem, najčešća je ta veza između gospodara i sluškinje. Toliko često da evo, u komediji Nikole Nanješkovića iz 16. stoljeća, konkretno u komediji 6. upravo je opisan jedan takav slučaj gdje su sa gospodarom, znači, znači gospodar koji je bilo prikladnije, istovremeno bile trudne. Znači i dojna koju je očito znači, doveo ili nečija tuđa dojna, i krčmarica, i sluškinja, pošto svi samo ne njegova žena. I sad bi to nastala naravno komplikacija, on smišlja šta kako da riješi situaciju, treba ih poslati na stom da tamo rode, pa će dojedino dijete pripisati njezinom mužu, makar nije njegovo. I tako, uglavnom, to je ovako jedna komedija, ali zapravo odražava jednu situaciju iz društva onoga vremena. I doslovno ide citat u jednom znači, dijelu Nanješkovića, da te nije zato je hard, djevojkama to svaki čini sa gospodarom. Prilike, ništa čudno sve u tome. Međutim, ostavimo na stranu sad znači, taj aspekt. Ako već znači, pričamo o djeci, o mladim ljudima, nekakvi temeljni odgoj i ciljevi srednjeg vijeka, pa nije ništa nešto neobično, nešto što bi nas začudilo, da kako odvojiti dobrog kršćanina, poštivati starije, izgraditi svjetsko poštivanje hijerarhije, autoriteta, reda, je bilo nešto što je bilo izrazito važno i uglavnom je funkcionirao. Također, vjerovalo se da su djeca tabula rasa i treba ih oblikovati. I Philip de Diversis, također jedan važan pisac koji je bio učitelj u Dubrovniku nekoliko godina, znači 30. godina 15. stoljeća, očito na obrazovan čovjek, pa si dao truda i zapisao je malo i svoj opis Dubrovnika i to je ono danas objavljeno i komentira znači, situaciju i opisuje i što je zapravo zadaća i društva i učitelja. I evo veli, znači, naravno i on kao učitelj, kako profesor mora istaknuti važnost zapravo učitelja i zgodan citat u prilike koji pokazuje koliko je važna bila učitelja i mona. I kao skrutnuti bosak zadržat će sliku utisnuti dok je bio još djeca, znači, kako se ponašati s djecom i učitelacima. Neke odgojne metode koje se nalaze u tim traktatima iz toga vremena prilike se mogu sažeti u ovih par točaka, čuvati djecu, znači od utjecaja lošeg društva, ne dopustiti im čitanje, stvari koje bi mogle utjecati loše na njih, paziti na ponašanje pred djecom i batine su isto bile odgojna mjera, tako da ništa isto neobično. Što se samih škola i školovanja tiče, u početku kako oni su bile vezani isključivo za samostane, ali kasnije znači, se razvijaju gradske škole. Teško je procijeniti broj djece, kako fale nam vrela za tako nešto. Međutim, ne trebamo imati iluziju i oni koji su pohađali su i kako djece iz viših društvenih slojeva i uglavnom su to bili znači, dječaci. Djeca. Što se tiče djevojčica, baš da su pohađali školu, pogotovo u Dubrovniku, nemamo nekakvih podataka, ali imamo ipak primjera da su očevi skrbili za to da te djevojke dobije neku poduku barem od kuće, tako da opet kontrolu koju opet spominjem. Između ostalog dobar primjer jer su njegove znači, kćeri hvalio se s tim baš pišući u svoju knjigu, da su kćeri primile pouku iz gramatike i retorike i čak su znale na pamet recitirati mnoge Vergilijeve stihove. I kaže znači, da će kćeri postati razborite, mudre i pametne i dakako kao ponosan otac nije odolio prokomentirati da će biti blažan onaj mladić koji se na takve djevojke napravio. Ponosan kako je on svoje dobro odgojio, a i da će sretni biti muškarci koji se njima. Dubrovačka škola u 15. stoljeću nešto nam je znači, poznatija upravo prema tom opisu
Filipa Denversisa, koji je radio u njoj kao učitelj. Nalazila je se na mjestu današnjeg Palača Sponza. Imala je znači tako veliku dvoranu, škrinju s ključevima za knjige, sjedalice i koliko ipak dubrovačka vlada i dubrovačko društvo poklanjalo pozornost za odgoj i obrazovanje, između ostalog potvrđuje podatak da nijedan plemić nije mogao obavljati javnu službu ako bio nepismen. Dakle, znali su dobro što žele i zakonski su to neko riješili. Ovo je jedan prikaz kako otprilike mogla izgledati jedna, znači, srednjovjekovna škola, vidimo grupice i nešto malo drugačije nego današnje. I Kotrolj isto daje, znači, naputak da se svakako djeca trebaju da dobrom učitelju, da nauče struku, jer mnogi bi htjeli postati učitelj, a bez učitelja, to je li baš ne ide, jer onda isto bi lakavljaši koji ne znaju za pero držati u ruci ili za pečati pismo, jer sve ipak mora dobiti od učitelja, jer čovjek naprosto ne zna sve sam po sebi. Nastavak školovanja uglavnom odvijao se u talijanskim, znači, gradovima, sveučilište u Padovi bilo omiljeno, Dubrovnik nije imao sveučilište. To je bila jedna ovako isto promišljena politika vlade, pretpostavlja se, zato što kad imate sveučilište nikad ne znate zapravo što zbunjeno u mladosti može biti, a za jedan ovako stabilni poredak u društvu, hijerarhije, red koji su se iznimno cijenili, možda je bilo jednostavno zgodnije poslati one koje je trebalo poslati u Padovu, u Pariz ili negdje drugdje, nego imate ovako prijetnje neke buntovne mladosti u samom gradu. To je tako jedna od teza, mislim, mogu bi se još dosta o tome raspravljati. Punoljetnost, danas smo znači naučili da se punoljetnost doseže sa određenom dobi, sa određenom godinom, određenim rođendanom. Postojala je zakonski propisana punoljetnost u Dubrovniku i onog vremena, međutim, samim time status zrele osobe se nije dobivao. Znači, to čak nije, zrelom osobom se nije smatrala čak ni osoba priloženjena, ako je ušla u vijeće i tako dalje. Put do emancipacije bio je puno teži. Znači, tako da dob od 18 godina do 21 zakonski je značilo nešto. Međutim, ukoliko je otac bio živ i kao pater familias, teško je sin mogao, znači, nekako nadjačati taj očev autoritet. Ekonomski, da kako i dalje ovisan o ocu dok je živ, jer se imovina nije smjela tek tako jednostavno podijeliti. Tako da problem je s tom emancipacijom bio popriličan. Cijelu stvar onda ulazi ako je pitanje ženidba i miraz, kao dio, znači, tog sklopljenog bračnog dogovora, vladenka donosi miraz kao popriličan kapital, s kojim se dalje, znači, obavljaju poslovi. Ali da kako to onda želio s time raspolagati otac ukoliko živa, ne sin. Tako da on ulazi zapravo u obiteljski kapital, a znači ne sam da sam netko sam s njim raspolagati. Tako da dosta je isprava o emancipaciji. U principu bolje su prolazili oni mladi ljudi kojima su očevi umrli. Znači nakon neke zakonske dobe doista jesu mogli nekako doživljavati sebe kao emancipirani ljudi, ukoliko su očevi živi, to je malo teža situacija. Čak ukoliko su stričevi živi, znala je biti problema, ko što vidimo s Kotrljevog, znači, pisma jednog svog poslovnog kolegi. Znači, otac je umro davno, Benedikt izrazito uspješan kao, znači, trgovac, diljem, znači, Sredozemlja već putuje, piše, znači, s ovim jednom talijanskom kolegi, ali taj stric Ivan naprosto mu ne namira, evo, i stalno mu se riješio poslove, tako da se Benedikt jada i kaže da je stric, ono, stalno tanđao, htio da mi bude stalno za petama kako bi saznao mojim stvarima. Dakle, jednostavno, teško je se bilo otrgnut nekako i postati samostalan, uspješan, emancipirani, znači, muškarac u Dubrovniku. Što se tiče mladosti, evo, prema kraju kako idemo, vidimo da kako mladost, pa zapravo kao i danas, doba je snažnih emocija, turbulencija, mlade su često, pridjeni su uz njih vezani nevjerni, gutovi, ovakvi, onakvi, doživljena su kao prijetnja društvenom poretku i da kako onda se i zakonski nekako s time pokušalo to regulirati.
Tako da imamo 1510 jedan zakon kojim se baš kaže da treba se znači zauzdati apetite razuzdane mladeži. Opet Benedikt koji isto jako se okovio na to kako mladi ljudi izgledaju, kako su neprikladno obučeni, jer naravno mladi ljudi, pogotovo neki koji su otišli vani na studije, imate primjer Tuberona, odnosno Ludovika Cirjevića Tuberona, dubrovačkog povjesničara, kroničara 15. stoljeća, koji je bio na studiju vani, vratio se, donio nekakvu haljinu, odnosno odjeću sa dugačkim rukavima i zbog toga je doista završio pred sudom. I dobio je kaznu koju je morao platiti odjeću jer je bio neprikladno odjeven. I sad, da li ga je baš to jako tako pogodilo ili ne, ali čovjek se zaredio nakon toga i postao je benediktinac. Znači, možda je učitavno nekako, ne, to ne znamo. Ali Benedikt, znači, ovdje onako kritizira te mlade ljude i općenito tu modu kako to čudovato izgledaju, izgledaju u džaci i kako te dugački rukavi su ih osobito nešto jako su ih mučili. Da kako u cijelom tom kontekstu problema sa ženidbom, sa dobi ženidbe, sa dogovorenim brakovima imate problem znači ovog tipa. Ako čekate do 30 i neke godine, da kako da su mladi ljudi bili temperamentni i svoje su nekako zabavljali su se na druge načine, ako to tako reći. Postoje vrela kaznena tipa, znači koji baš kroz koje neki likovi se ponavljaju izrazito često, mislim kolega Ravančić zna, mislim za dvojicu, dosta ono popularni imaju Pasco Marinelli i Andrea Paleologo. Nema skoro u jednom nizu godina, ali ta dvojica su se stalno pojavljivala, da naganjaju neke žene, da ih ne ih dosađuju u Pasco, to je Rozi, stalno pod Rozom pjeva, ona je ludaka, pa ju ono, naganja, ona je tražila sudsku zaštitu i tako dalje. Uglavnom nije mu naravno pomoglo. Onda je jedan Radoslav, isto ne znam mu prezime, svoju ljubavnici, ljubici. Stalno je nije momentao, nije da umira, lupao je, pretratila, zazivao je. Uglavnom, bilo je dosta takvih slučajeva. Pjesnik Ilija Crijević, isto, poznate li pjesnik. Osim što je bio pjesnik, imao je neke obaveze, znači u sklopu vlasti kao vlastelin i tako nije mogao izbjeći, znači bio je 6 mjeseci zadužen biti kapetan tvrđave Sokol. Znači, dosta bitna utvrda što se tiče ove obrane Dubrovnika, ali dosta na nepristupačnom mjestu i dakle, čovjek se mogao osjećati dosta usamljen gore, ali Ilija se tome domislio i znači, negdje su nekoga je očito cinkao, da je bio u društvu nekih ljepotica gore i očito se zabavljao, možda je nekakav tum organizirao, ne znamo, a strogo bio zabranjen pristup, naravno, za džavi i tako, i zbog svog tog sumnjivog društva, Crijević je bio pozvan, znači, pred sud i proglašen je krivim, lišen je svih, znači, službi za iduće 3 godine, tako da, eto, uglavnom tako je završila ta njegova, znači, epizoda zabave tvrđave Sokol. Ali naprosto, kažem, te dvije teme, i ljubav i strasti, su bili važna mladenačka tema tog vremena. Evo, čisto za osupnicu, ako još nekog više zanima, možete pronaći priču o Šišku Nečetiću, njegovoj sluškinji. Isto, očito je opsjedao poprilično, lupao štapovima, bacao kamenje. Onda se ona jadnica požalila, znači, njegovom ocu, on je vlastelin, ona je obična sluškinja, ali u principu pred zakonom to doista u tom smislu ta stališka neravnopravnost nije dolazila do izražaja, doista su sluškinje mogle pritužiti znači na vlasteline i mogle uslijediti neki proces zbog toga. Uglavnom vidimo je Šiško nastavio, gnjavio je, došlo do tučnje da je Vladislav ozlijeđena i Šiško je probao znači u zatvoru 6 mjeseci, bez obzira što je bio vlastelin. Ili, znači, Ilija Crijevića, taj naš burni Ilija, osim tog znači, slučaja sa Sokolom, u Rimu dok je bio tamo jednu Flaviju naganjao, mislim da je posvećivo i pjesme. Kad se vratio u grad, znači porao se ženu jednom vlastelinkom, ali očito ga jako mučila njegova punica, čini se, a valjda i punac nešto nije bio po voljemu.
tako da je i on bio osuđen na 6 mjeseci hlađenja u zatvoru, ali se onda revanširao na jedini način na koji je mogao, znači da spominje jednu staricu, ne piše koju, koja je grebežljivija i prožrljiv karpija. Ali na koncu svih tih budnih trenutaka i situacija, opet svaki otac obitelji smogao nadati da su ti njegovi, znači, mladi sinovi, mladi ljudi, da su izašli ipak na pravi put i otac što dugo nego nadat se da je učinio što je mogao, da je ostavio čvrstu i osiguranu obitelj, da nije bilo jednostavno biti glavar obitelji, kako danas, tako ni u ono doba. Ali ipak uz podršku i supruge i roditelje, prijatelje, ne trebamo misliti koliko se radilo o tim dogovornim brakovima, da su to bili slučajno nesretni brakovi, tu su se mogli razviti i partnerstvo i prijateljstva, to se vidi iz oporuka kad umiru, kad su suočeni s tim nekim zadnjim trenucima ili kad razmišljaju o tim zadnjim trenucima, sjećaju se uglavnom svojih, znači, Mija Kara, ne znam, Anjužova ili tako nekako, tako da ovaj, jednostavno kao što je bilo uspona i padom, bilo je tako i u tim bračnim odnosima i u odnosima roditelja i djece, a neki su možda i ostvarili ideal koji je Benedikt Kotulj zamislio negdje kad završavao svoju knjigu, negdje na zadnjim recicima unutra piše da usmjeraju života i trebalo zajedno sa suprugom dočekati zadnje dane ovog zemaljskog života, udobno smješteni u svom ljetnikovcu u nekom najugodnijoj okolici, daleko od grada, u spokoju knjigu i pismo, posvećeni molitvi Bogu, spokojni u miru duše i tijela. Međutim, on to nije doživio, on je umro daleko od Dubrovnika u 52. godini, u jeku posla, ali što možemo se jedino nadati da je ipak dobar dio drugih možda ostvario takav jedan idealni kraj života grada. Hvala vam. Ako budete pitati, neku literaturu, sad u zadnje vrijeme literature ima više, pa zanima, dobite neku inspiraciju od ovih tema pa sa studentima, kandidatima. Za neko nacije, tako da, ali ima, kažem, sve više takvih tema. Dosta kvalitetno istražni je vrela, bar za što se ukrali kad tiče imam, dobro su srećno sačuvan, ali može se slično raditi za Zadar, za poprilično, za uglavnom sve ove gradove, znači istočno Jadransko obali, pa i za Slavoniju vidimo kolegica Karbić, znači za nekakvih gradova može se dosta toga pronaći pitanje, uzmano iz Babice. Da li u Dubrovniku bilo nekih posebnosti što se tiče o uzmanju Babice? Da li se to osjećilo nekakvu posebnu pažnju? Pa ne znam, ne bih rekla. Uglavnom, to izgleda da bi bilo nešto što vještina, odnosno nekakvu prirodno se prenosila nekako dalje, odnosno po mom mišljenju mislim postojali su ti traktati, ali ne vjerujem da su žene to išli čitavati da bi kao bi neke medicinske priručnice kako neke stvari treba riješiti, ali pa mislim da možda ne trebamo čak razmišljati to toliko daleko niti u nekom srednjem vjekovnom kontekstu, u principu pa sve do nedavno stvari prilično dobro funkcionirala bilo gdje i u našim krajima, u 19. početkom 20. stoljeća, žene to jednostavno uznali nekako. Odnos prema homoseksualizmu je drugačka? Pa ima, ali mislim da homoseksualizmu možda je zapravo kolega Davančić on ima cijeli rad, to tako to zna, ne o tome. Barišnik-Rekić. To je bila tema i u Dubrovniku, mislim tema. Nećete vi naći previše podataka u smislu, to je bilo da kako
stravičan čin, stravičan grijeh, ali sigurno da su i o toj pojavi razmišljali pa su je propisali za sankcioniranje, recimo tako. Ali da imamo puno više od tome, malo je teže u službenim dokumentima, neću previše eksplicitnih podataka o tome, ali nešto ima, kažem, još prije nekih možda 20 godina mislim da je Bariša Krekić napravio članak o tome, ali nešto na tom tragu je radio i kolega Ravačić. Imate dakle, 1474. ako se naravno, je zakon protiv sodomije. E sad, sodomije naravno njima ne znači ono što je nama, znači da se vidi iz opisa šta se zabranjuje, a zabranjuje se skupljanje muške mladeži na večerama, na nekakvim kazališnim predstavama, eksplicitno se zabranjuje, mada nijedan slučaj nije zabilježen. Stvarno, pregledavanje ono što je profesor Krekić i što sam pregledavao 15. stoljeće, niti jedan slučaj da je zabilježen u kaznenim spisima, da bi se moglo posunjati, nema. A da očigledno se nešto tu vuče, jer se isti taj zakon sa još eksplicitnijim, dakle, eksplicitnijim odredbama ponavlja 1535. E sad, činjenica je da otprilike u to doba u Veneciji postoje neki provodi kao homoseksualaca, da li Dubrovnik povukao to, dakle, kao ono zlu ne trebalo ako se nama desi, a opet s druge strane činjenica da se ponavlja zakon nekakvih 60 godina kasnije, govori o tome da moguće da je, jer postoje dakle, zapis da se muška mladež okupljala, pa su onda to ono imali nekakve kao zadove, to se zna, ali da se tu nešto događalo u tom smjeru sodomije, sad to je teško reći, u svakom slučaju to je bio veliki grijeh i velika sramota. I ako se reći ovo tako video i dogodilo, vjerojatno bi onda to obitelj rješavao na neki drugi način. A da je očigledno bilo nekakvih pokazatelja da postoji opasnost toga, te dve uvijek, dakle, sa kraja 14. i početka, to je kraj 15. i 16. Ovaj. Hvala vam lijepo na